Dobar večer poštovani gledatelji, pratite Točku gledišta. Večerašnje gošće su Igra Šajn Kovačević i Petra Marčinko. Emisiju vodi i uređuje Marija Njavro. Dobar večer poštovani gledatelji u Točki gledišta. Večeras razgovaramo o izborima u Možemo, okrupnjavanju ljevice, potencijalnoj koaliciji Možemo i s SDP-om. Čuli ste tko su moje gošće, ja ih opet pozdravljam ovdje u studiju. Igra Šajn Kovačević i Petra Marčinko, Nova ljevica i Srđe grad, a sad ste i u Možemo, ušli ste u vijeće. Ono što ću vas prvo obje pitati, izbori su u Možemo u vikendu za nama održani. Odabrani su koordinatori Tomislav Tomašević i Sandra Benčić. Velik broj članova s krajnjeg juga je također ušao u određena tijela. Vas dvije ste ušli u vijeće, a Đuro Capor je ušao u upravni odbor Možemo. Ono što ljudima je sad nejasno, jeste li vi sad Možemo ili ste Nova ljevica, odnosno Srđe grad? Vidjela sam na sjednici gradskog vijeća i da je gradonačelnik Mato Franković danas čestitao Đuru Capru na prelasku u novu stranku, pa ljudima su sad tu neke nejasnoće. Je li vi dalje ostajete Nova ljevica i Srđe grad i kako sad to, jeste li u obje stranke? Evo, tko će prvi? Gospođa Šajn Kovačević. Shvatili smo da je prvo... Ljudima su sad upitnici. Hvala na pozivu i pozdrav gledateljima Dubrovačke televizije. Ljudima jesu upitnici, makar se zapravo, što se našeg članstva tiče, nije nešto značajno promijenilo. Dakle, ja sam kao član Nove ljevice i član Možemo. Dakle, to su dvije stranke, partnerske stranke, koje dozvoljavaju dvostruko članstvo baš radi zajedničkih interesa i da bi zajednički mogli utjecati i donositi odluke, pa eto, čak se i prijavljivati za upravna tijela. Tako da se apsolutno ništa ne mijenja, sve je isto. Čak je Đuro Capor je bio i u prethodnom upravnom odboru Možemo, sad je samo ponovno izabran. Tako da se apsolutno ništa tu po tom pitanju ne mijenja. Zašto vas onda HDZ sad proziva, oni to malo cinično sa govornice gradskog vijeća? Pa to je jedna taktika zvonivanja, možda jedne vrste arogancije za govornicom koju smo danas vidjeli, koja je potpuno nepotrebna. Igra je već napomenula da je Đuro Capor bio na istoj poziciji na kojoj je sada. Marko Giljač je također bio u vijeću Možemo. Ne znam zašto, možda bi mi trebali malo poraditi na toj komunikaciji, ali zapamtiti je da mi zaista jesmo potpisali strateški koalicijski sporazum koji smo potpisali 2021. godine i mi nastupamo uvijek kao jedna koalicija Srđe grad Možemo. I u tom smislu Srđe grad je odlučio doprinijeti tom radu Možemo kako bi postigli jednu teritorijalnu povezanost, kako bi se naše teme ipak čule na jednoj nacionalnoj razini, jer je očigledno da rastemo od, znači, one lokalne razine do one nacionalne razine, europske razine, i mislim da je to ono što smo, kako smo izabrani. Recimo, Igra je bila po broju glasova prva, znači dobila je najveći broj glasova. Gdje, u Zagrebu? Sada kod izbora u samo vijeće Možemo. Prvih koliko, šest žena je, tako, prvih šest mjesta je, su žene. Znači, potpuno ono i rodne ravnopravnosti i teritorijalne jedne ravnopravnosti, a kako bi zapravo na nacionalnoj razini i europskoj razini postigli taj to da se glas svih dijelova Hrvatske na neki način čuje. Tu neće biti nikakvih, Srđe grad ostaje Srđe grad kao i do sada, u 2013. godine. Mislim da smo mi jedno kontinuirano biće u tom gradskom vijeću. Mislim, partneri smo sa Možemo, to je jedna potpuno prirodna. Mislim, to su ljudi koji su bili s nama na ulicama još od 2009. godine, Varšavska Srđ. To su ljudi koji su nama prvenstveno, ono što bi rekao Tomašević, drugari, i potpuno je ono partneri i prijatelji i to sve tako, i jednostavno mi smo nekakva sinergija koja nastavlja funkcionirati i dalje. Mislim da je vrlo vjerovatno zapravo da se nekomu ne sviđa da je četvoro ljudi sa krajnjega juga dobilo toliko ogromnu podršku u Zagrebu od stranke gdje je većina članova iz Zagreba, gdje je zapravo to potvrda da je prepoznat naš rad i na nacionalnoj razini. Što mislite, kome se to ne sviđa što je velik broj? Rekli ste, pa onima koji će nam biti suparnici na izborima. HDZ? Pa ako su oni to prvi spomenuli, onda hoće to HDZ. Mislite da HDZ to žulja?
Pa ne znam, bi li ih trebalo žuljati. Mene ne žulja niči i uspjeh, da paće. Uvijek mu čestitam, ali da li njih to žulja ili ne, u to ne bi ulazio. Čitam u nacionalnim medijima tamo da pojedinci nazivaju Možemo kao sektom. Kako to komentirate? Pa ne, mislim, to su uvijek u jednom političkom diskursu postoje stereotipi, a stereotipi znamo da često nisu utemeljeni u nekakvoj istini. Mislim da je Možemo zaista i transparentan. Je li možda to ta potpuno drugačije funkcioniranje Možemo i kao platforme koja ima ipak dva koordinatora i nije toliko hijerarhijski definirana, koja radi na nekakvoj horizontalnom momentu gdje su svi ipak nekakva cjelina, je li to nekome znači sekta, to zapravo više govori onome ko vam to nameće takav naziv, odnosno nekakvu vrstu i projiciranja nesigurnosti. I možda kada imate tu vrstu disperzije odgovornosti, nekima je to političkim strankama u Hrvatskoj koje postoje već dugi niz godina, je zastrašujuća i meni je to jasno. Ali vi morate imati povjerenja u ljude s kojima radite, u njihovu stručnost, što definitivno Možemo ima, što definitivno Srđe grad ima, što definitivno Nova ljevica ima, i to je jednostavno tako. Kako vi komentirate ove napise o sekti? Pa, ono što je... U spoređivanju, dakle, Možemo sa sektom. U javnosti je jasno da se mi ne bavimo sami sobom, kao što vrlo često smo svjesni da se druge stranke stalno su u nekim problemima. I sada vjerovatno, mislim, ja to mogu samo pretpostaviti da mi nastupamo zajednički, kao što je rekla Petra, drugarski, ali ono što je mene privuklo u samom suradnji sa Srđe grad, a na kraju krajeva u konačnici sa Možemo, je činjenica da se mi zaista u svemu ne slažemo. A da bi zajednički došli do nekih zaključaka i kako ćemo nastupiti prema javnosti, tu stoje sati i sati rasprava, dogovora, argumenata gdje sudjeluje svo članstvo. To nije sekta, nego to je stranka koja zaista se pokušava izgraditi na stajalištu svih svojih članova, odnosno lokalnih grupa, na kraju krajeva vlastitih birača. A u kojim stvarima se ne slažete? Spomenuli ste sad da se ne slažete u pojedinim stvarima. U svakodnevnim stvarima nema tu neke stvari da mi rečemo nećemo se elementarno ne slažemo, ali argumenti i rasprava traje neprestano. Kako među članovima vijeća, pretpostavljan i upravnog odbora, tako i u našoj komunikaciji s lokalnim grupama, mi sve odluke donosimo zajednički. A da bi odluku se donijeli, onda se ona treba jasno argumentirati i raspraviti. Dobro, ono što me sad zanima, godina koja je pred nama, 2024. je super izborna godina. Kad kažemo super izborna, mislimo na to da će se zapravo održati tri vrste izbora, ukoliko netko od naših gledatelja ne zna. To su europski, imamo parlamentarne, a u konačnici i predsjedničke. Tako je, na kraju, kako se Možemo priprema za te izbore? Pa prvo i osnovno je, sada smo imali baš izbornu skupštinu. Odabrali ste koordinatora. Tako je, iznimno je važno napomenuti način na koji se to izabralo i atmosfera na toj skupštini nakon ovih pandemijskih godina, kada je se sve odvijelo preko Zooma, bila zaista fantastična. Izbor upravnih tijela po statutu Možemo nije jednostavan, on ima određene zadane parametre, tako mora biti jednak omjer žena i muškaraca, dakle rodna kvota. I za vijeće je bitna ta teritorijalna kvota, odnosno niti iz jedne općine ne smije biti više od 5 članova. Ono što je fascinantno je da smo mi očekivali da će se ipak morati ponavljati određeni krug izbora kako bi se te kvote zadovoljile. Međutim, sva su tijela izabrana u prvom pokušaju, što već pokazuje da su članovi Možemo spremni na ove izbore, da im je jasno da bi se uopće ušlo izbore, morao biti zastupljene ne samo žene i muškarci, nego i članovi u upravnim tijelima morao biti iz svih dijelova Hrvatske, jer to je jedni način da ravnopravno učestvuju sve lokalne grupe, da se ideje lokalnih grupa i komunikacija sa biračima ravnopravno uspostavi, i to je osnova i temelj za pripremu za ove izbore. A sada kada smo izabrali upravna tijela, krenut će se u razgovore o programima koji će se ponuditi, o kandidatima i o svim budućim pitanjima koji... To još uvijek ništa niste načeli, programi, kandidati, imali tko afinitete ići u Europski parlament kao zastupnik?
Mi vam ništa ne radimo, kao što igra spomenula. Mi sve to radimo u sati i sati rasprave. Mislim da će se ići u dubinske analize svakog konteksta, svakoga od regije, odnosno kako smo sve podijelili teritorijalno, situacije koje imamo u samom političkom ekosistemu u kojem jesmo, i na temelju toga će se onda donositi neke odluke. Ja bih tu spomenula da smo mi već počeli raditi tribine, o čemu zapravo igra puno više zna. Prvo je ono bilo za obalu, a sada je u zakonu pomorskoj. Pa ne bi ona rekla baš da je to priprema za izbore. Mi smo izašli na izbore. Ovo pomorskom dobru. Tako, to nema veze onda sa izborima. Naš rad do sada je ono što je zapravo nas tjera i naše glasače da nas podržavaju na izborima. Mi ne radimo samo u kampanji. Mi radimo od kad smo se osnovali zapravo, kako Srđi Grol, tako Nova Ljevica, tako i Možemo i tako radimo zajedno. Mislim da je to prepoznato. Sada ćemo, što se tiče kandidata, što ste pitali... Da, imamo sad prvo, dolaze izbori za Europu. Tako, za Europski parlament. Da. Vidjet ćemo koji članovi su uopće zainteresirani. A jeste li vi zainteresirani? Možda vidite li se vi možda u Europi? Vidjeli smo se u Evropi. Pa ja se trenutno ne vidim u Evropi. Ja sam član, sada imam mandat u Županijskoj skupštini i taj ću mandat odraditi do kraja. Isto je kod mene situacija. Imam mandat, moja odanost prvenstveno je gradu Dubrovniku, čije interese moram i štititi i razvijati dalje. Tako da jednostavno za sada, ako me zovu, ako sam potrebna, bit ću naravno, ali moj fokus je sada grad Dubrovnik. A vi afinitete, vi kao vi osobno nemate? Ja osobno afinitete nemam. Naprimjer, kao Dubravka Šuica, ona isto bila gradonačelnica, pa je na kraju... Naša županija, trenutno, to sam bila svjesna i prije, kad sam postala županijska vijećnica, osvijestila sam koliko mi problema imamo u županiji. Tako da, do kraja moje bavljenja politikom, vjerovatno, bi mogla biti u županiji i baviti se s tima problema i pokušavati doprinijeti njihovom rješavanju. Što se tiče parlamentarnih izbora, koga tu vidite, tko bi se mogao suprotstaviti Andreju Plenkoviću iz vaših redova? Je li to Sandra Benčić? Pa mislim da je to jednostavno, opet će to proći. Naravno, mediji guraju tu priču sa Sandrom, međutim, to će sve proći opet kroz sami proces i izbora tih kandidata i ono što je već Igra spomenula, samog izražavanja interesa i tako dalje. Tako da ćemo zapravo još vidjeti koliko će to biti. Što mislite, kako će Možemo proći na ovim izborima svim u sljedećoj godini? Hoćete li dobro proći ili postoji li mogućnost da doživite potop, recimo? Onako kako, nakon izbora do sada, nakon ove dvije godine, ja mogu sada sa sigurnošću reći da očekujem da će Županijska skupština imati 7 članova iz naše opcije, da ćemo imati minimalno u saboru 15. I očekujem minimalno da ćemo se, osobno očekujem da ćemo se minimalno poduplati u svim predstavničkim tijelima za koja se kandidiramo. Onda očekujete veliki uspjeh? To je uspjeh. To je uspjeh. Neki su bili vrlo skeptični i na prethodnim izborima za naše rezultate. Donekle su i nas iznenadili, ali ono što se vidi na terenu, koliko radimo i koliko potporu dobijamo, mi nemamo nikakav razlog za pesimizam. Rad daje rezultate. Može, recite. Odnosno, dosadašnji indikatori pokazuju da je riječ o rastu. Ja nemam što osobno vjerovati ili ne, ja obično vjerujem, mislim, znamo kako bolje nešto saznati nego vjerovati. Tako da ono što ja tu vidim je jedan kontinuirani organski rast. Pitam zato što mnoge stranke tako dožive nagli uspjeh i onda krene taj pad ili odjedanput nestanu s političke scene, ne znam, primjerice Živi zid, sad mi oni padaju na pamet. Pa zato pitam kako je vaše mišljenje, jer se zna doista nerijetko dogoditi da ide taj neki rast i onda imamo pad ili ih više uopće nema na političkoj sceni. Tako je, ali mi smo u startu krenuli sa stavom da ovo nije sprint nego maraton. Mi se vrlo polako, ali sigurno širimo, jačamo svoje lokalne grupe. Jer ono što se dobije u kampanji i medijskom eksponiranošću zaista vrlo lako može nestati, kao što se dogodilo sa Živim zidom, kao što ste rekli, ili nekim drugim strankama. Ali mi svoj politički rol temeljimo ne na medijima i na PR-u, nego isključivo na članstvu i ljudima koji rade. Možemo preuzeti upravljanje državom?
Može sigurno preuzeti upravljanje državom kad za to dođe vrijeme, kad to sazrije naš cilj. A može li na sljedećim izborima preuzeti upravljanje državom i pobijediti HDZ? Ja ću samo reći da danas mi smo, treba promijeniti paradigmu što to znači politička stranka. Dobro. Danas u društvu građani dijele na, odnosno društvo se dijeli na građane i na političare. Što je apsolutno pogrešno i mi to pokušavamo promijeniti. Dakle, svi smo se mi angažirali kroz udruge civilnog društva, kroz borbu u mjesne odbore, gradska vijeća, ja u županijsku skupštinu, ne da bi osvojila vlast, nego da bi pokušala nešto promijeniti. Naš osnovni cilj je promijeniti društvo. Oni koji pokušavaju, kojima je isključivi cilj da dođu na vlast ili da je zadržu, mi se sa njima ne možemo poistovjetiti. Dakle, mi imamo apsolutno drugačiji stav i drugačije ciljeve. A može li onda možemo pobijediti HDZ? Može pobijediti na izborima i onda kad pobjede na izborima sam sigurna da će se vrlo dobro snaći. Vi isto dijelite mišljenje? Mislim, slažem se. S druge strane, mislim da možemo, može potopiti HDZ. Jer HDZ, ruku na srce, dosta imamo negativnih komentara na račun HDZ, ali opet HDZ je na vlasti. Okay, mislim da je tu ono što je, da se samo nadovežem na ono što je Igra rekla, nije, mislim da često sad u javnom političkom diskursu imamo tu tezu da ako sad ne pobjedimo HDZ ili odnosno HDZ ne nestane sa tih glavnih upravljačkih funkcija, da će Hrvatska propast. Ono što smo vi već rekli, to je jedan doslovno ono trčanje na duge staze, sve nagle nekakve prekide ili promjene ili te tendencije da idemo nešto rušiti samo da bi nestalo, nije ona dugoročno nije kvalitetna. Ono što ćemo vidjeti na sljedećim izborima je zapravo ocjena javnosti koliko je naš rad bio dobar i koliko je taj program dobar. E sad, ja imam potpuno povjerenje i nekako i vidim znanje u ljudima s kojima surađujem da će to biti dobar program i da će ljudi osjetiti tu promjenu. Znači, ne forsirati taj diskurs ili HDZ ili ono, propast, nego jednostavno, odnosno ili HDZ ili prosperitet, nego jednostavno ono, graditi priču na nekakvim stabilnim situacijama, na nekakvim stabilnim temama, rješenjima i tako dalje. Tako bez je, u onom momentu kad uspijemo utjecati na društvo do te mjere da se ono zaista počne mijenjati. A kako utjecati na društvo i kako aktivirati građane kad znamo da vlada ta baš apatija? Baš na ovaj način. Dakle, o tom smo već govorili. Sa maksimalnom participacijom članova u radu stranke na svim nivoima i polako se stranka mora širiti. Dakle, širenje i jačanje lokalnih organizacija vrlo polako. Dakle, ne smijemo postavljati sebi ciljeve sljedeće godine moramo pobijediti na izborima. Naši ciljevi moraju biti da jednostavno imamo članstvo koje je aktivno i zainteresirano. To je jedini način da se zapravo dovede do pravih društvenih promjena. Ja bih se tu osvrnula na to da smo mi sve svoje stručne kapacitete kao SDG grad dali aktivnim građanima koji su nama prišli na razini kotarskih izbora, jer jedino kako zapravo ljudi mogu postati aktivni, da bude to konstruktivno, je zapravo kroz taj rad u gradskim kotarskim mjesnim odborima, gdje vi zapravo tu vidite da ti ljudi koji su se nama obratili, kojima smo mi rado pomogli, su sada zaista aktivni dio. Ljudi koji propituju, koji istražuju, koji se trude, koji troše svoje slobodno vrijeme. Na nama je da mi u političkom, na jednoj razini gradskog vijeća njima osiguramo onda sve ono što smo već govorili, a to je nekakva određena financijska nezavisnost gradskih kotareva u samom odlučivanju. I ono što smo zapravo radili kroz proteklih godinu dana, evo danas smo imali na sjednici gradskog vijeća točke o javnim površinama, gdje smo zapravo tim svojim amandmanom omogućili gradskim kotarevima po prvi put ikad da daju svoje mišljenje o tim proširenju javnih površina ili tako dalje koje se događaju u njihovoj. Kad vi ljudima date podršku da oni i resurse da oni sami mogu raditi, onda je to ta korjenita promjena. Znači da moramo ljude na neki način reći ok, ovo je jako težak posao, ali mi smo tu za vas, naučili smo neke stvari kroz naš rad,
ali tu smo za vas da vas podupiremo na način na koji god možemo da vi dalje funkcionirate. Svakako ćemo kasnije tijekom emisije se vratiti kratko i na sjednicu gradskog vijeća. Ono što me sad zanima, vidjela sam na stranicama Možemo, tamo se navodi da ćete provoditi progresivne, socijalne, obrazovne, zdravstvene, kulturne i druge politike koje stvaraju preduvjete za povećanje društvene jednakosti. Ono što mene zanima, je li ovo sad malo iluzorno kad se pominje ovo povećanje društvene jednakosti. Kako to povećati? Sad u ovoj situaciji krize, kad je sve veći jaz između zapravo siromašnih. Zavisi u kojem kontekstu pitate. Da li pitate da mi to obećavamo jer ćemo pobijediti na sljedećim izborima? Možete li to ostvariti? Ili je to naš dugoročni cilj? Apsolutno možemo, ali to je dugoročni cilj na kojemu treba zaista uporno sa stručnim i hrabrim ljudima koje mi u stranci imamo, to je, mislim, na duge staze. Nema nikakvih obećanja, dogovorit će se sljedeće godine. Onda vi nećete davati, kao što znaju često u vladajućem HDZ-u, davati obećanja koja ne ispune. Pa to i nismo davali do sada. Ne, uopće ne funkcioniramo na taj način. Vidim dosta često i na sjednicama gradskog vijeća da su ta sva silna obećanja sad već malo izašla iz okvira realnosti. Neke od tih tema su zaista ljudima bitne i jednostavno mislim da mi nemamo tog obraza, što bi se reklo narodski, da na neki način tako lažemo. To nama nikad nije bio modus operandi i mi jednostavno protiv sebe ne možemo, nećemo ići, nikad nismo niti išli. Ono kako smo temeljili neke naše programe je čisto bio uvijek taj bottom-up pristup iz nekakvih iskustava, iz nekakvih realnih potreba i fokusirali smo se na ono što možemo ostvariti, ne na ono što je sad nekakva grandiozna ideja o tome kako bi grad ili županija ili nacionalna razina trebala izgledati. U redu, idemo malo predahnuti. Cijenjeni gledatelji, prvi reklamni blok, pa onda otvaramo temu potencijalne koalicije s SDP-om. Dobrodošli natrag u Točku gledišta. Nastavljamo voditi razgovor o izborima u Možemo. Ono što se spominje u nacionalnim medijima je ta koalicija sa SDP-om. Neki mediji pišu da bi vas mogla koštati opstanka. Hoće li biti te koalicije ili neće? Kako gledate na koaliciju sa SDP-om? Ko će prvi? Znači ja. Može. Mislim, novinarski članci su, kad vi gledate, to je uvijek kontinuirano. Neko propada, neko se izbacuje ovo ono. Mi još nismo započeli, znači, sa tim radom u vijeću. To nas sad trenutno očekuje. Ono što ja očekujem je ono što sam već rekla, bila jedna dubinska analiza. Zagledavanje cijelog teritorijalnog momenta, gdje se što u kakvoj političkom ekosistemu događa i nakon toga idemo u deliberativan proces i vidjet ćemo što će se onda dogoditi. Ja ne bi tu nikakve stvari prejudicirala, s obzirom da niti imam... Ali koliko je izgledno? Ima li šuškanja među članstvom da... Pa, mislim, među našim članstvom... Mislim, ništa nije još službeno, da se razumijemo, ali se na veliko šuška. Što, možda, nevjerovatno, niti ima borbe oko ovoga ili onoga, niti ima šuškanja. Jer ako se odluči da će sići u koaliciju sa SDP-om, hoće li onda svi članovi biti zadovoljni s tom... Ako se odluči da će se ići u koaliciji s SDP-om, svi će članovi biti zadovoljni. A hoće biti onih kojima se to neće sviđati pa će šutiti? Jer će de facto svi članovi o tom odlučivati. Činjenica je da su sada izabrana upravna tijela, da je baš vijeće, znači tamo gdje smo Marko, Petra i ja izabrani, tijelo koje odlučuje o koalicijama. Tako da nas možete ponovo pozvati u emisiju nakon što se vijeće počne o tome raspravljati. I isto tako, jasno je da, i o tomu se već i u medijima razgovaralo, može koalirati sa bilo kojom strankom s kojom dijeli. Ista uvjerenja, dakle, skup svjetonazora, što je zapravo sve od centra na lijevo. A da smo o tome počeli razgovarati, nismo i iskreno nema nikakvih niti šuškanja. Nema niti šuškanja da će ići u koaliciju sa SDP-om. A vi osobno podržavate li tu koaliciju sa SDP-om ukoliko je bude, s obzirom da ste vi bili članica SDP-a, negdje sam pročitala, pa ste prešli u Novu ljevicu. Tako je. Osobno, dakle danas, u ovom momentu, ja sam vrlo oprezna što se tiče bilo kakvih koalicija, pogotovo onih koalicija koje se sklapaju da bi se osvojila vlast.
a s druge strane, ozbiljan stav o koaliciji se može steći tek pred izbore, kada zaista sve stranke počnu raspravljati o koaliciji. Sve prije toga je vrlo neozbiljno iznositi. A inače, moj osoban i generalan stav je da koalicija mora imati drugi cilj, a ne isključivo osvajanje vlasti. Ali mislim da SDP su više nastrojeni progresivno da osvoje vlast, pa možda zato i žele s vama u koaliciju iz razloga što će teško sami osvojiti tu vlast, s obzirom da ne stoje baš dobro ni na nacionalnoj, a ruku na srce niti na lokalnoj razini. Kao što smo već rekli, to su sve teme i hipoteze o kojima će vijeće koje je zapravo izabrano, ali još nije formirano, nismo još imali prvi sastanak, o kojima će raspravljati u narednim mjesecima sigurno. A zbog čega ste vi napustili SDP da bi došli u novu ljevicu? Ja i danas... Ja sam obje su stranke lijeve, zbog čega nova ljevica, ne SDP. Jeste li bili nezadovoljni u SDP? Bila sam iz više razloga, to su ono sada ono osobni moji stavovi. Dugo sam godina bila članica SDP-a, bila sam aktivna u gradu Korčuli. Ja i danas s tima ljudima imam izvrstan odnos, mi odlično surađujemo. Međutim, iako dijelimo većinu vrijednosti svjetonazora, ideologije, kako god ćete vi to, kako god bi se to moglo nazvati, ono što definitivno ne dijelimo je način rada, kako doći do postavljenih ciljeva, koji su nam ciljevi. I u jednom momentu, kad više ne znam ni koje godine, mislim 2016. U jednom momentu je SDP postao nacionalistički koliko je HDZ bio socijalan. Izgubila se granica, što se mene osobno tiče, između SDP-a i HDZ-a na državnoj razini. A ja sam bila aktivna u lokalnoj razini, ali to je osnovni razlog zašto sam tražila nešto progresivnije. Što jednostavno ima postavke na većoj solidarnosti nego što je to u tom momentu imao SDP. Jesu li HDZ jednak SDP-u, odnosno je li SDP jednak HDZ? Ne, ne bih nikad rekla da su u potpunosti jednaki, naravno da nisu. A u kojim stvarima jesu? Pa ne bih, mislim, sad u ovom... Jeste rekli da su sad tako je, se preklapali, jedna, pa ste zato... Nisam zadovoljna na način o kojoj stranke funkcioniraju. Mislim, to sam već prije govorila, mislim da se ovaj način funkcioniranja stranaka je vrlo teško transformirati. I zato smo mi, recimo, krenuli od najispočetka. I to je jedan od osnovnih razloga i kočnice njihovog razvoja i bilo kakve transformacije programske i sa članstvom i tako dalje. Pitam vas za ovo s SDP-om iz razloga što evo, vi ste izašli iz SDP-a jer niste više bili zadovoljni, ušli ste u novu ljevicu, pa sad ste i u Možemo, a na kraju sad govorimo da bi Možemo, šuška se, naravno nije to ništa... Šuška je u mediji. Dobro, ali gdje ima dima, ima i vatre, što se kaže. I sad dogodi se situacija da ide Možemo u koaliciju s SDP-om s kojim vi niste bili zadovoljni. Sad tu treba nekako zatomiti možda privatne... Mi imamo jednu odličnu homogenu lokalnu grupu u Korčuli koja odlično radi. Mi imamo jednoga vijećnika u gradu Korčuli i mi na toj razini, mogu reći, solidno surađujemo sa SDP-om. Mi imamo jednoga vijećnika koji je zapravo šesti u gradskom vijeću Korčule i doprinosimo, SDP uvažava neke naše stvari. Dobro. Ta suradnja je solidna. Možemo u Zagrebu surađuje sa SDP-om. Tako da, to vaše pitanje sada, da li je to moguće? Svašta je moguće i nije. Mislim, to je jednostavno, će biti na odlukama upravnih tijela stranke. Odnosno na vijeću kojim ste. Tako je. Što vi mislite o potencijalnoj koaliciji SDP Možemo? Ukoliko do nje dođe, pretpostavljam da ćete je podržati jer ste u vijeću. Rekli ste, svi podržavate sve što se donese unutar stranke. Neće biti onih koji će biti protiv. Nismo rekli, ne. Nismo mi rekli da podržavamo sve. Mi smo rekli da ćemo mi... Da ćete se raspravljati. Da ćemo raspravljati i doći do zajedničkog dogovora. Da li ćemo nešto podržati ili nećemo. Tako da... Onda će biti burna rasprava, hoće li se u koaliciju sa SDP-om ili neće. Da li će uopće biti ta rasprava, to ne znam. Ako bude, ja vjerujem da će biti burna. Neće samostalno Tomašević i Sandra Benčić donijeti odluku, idemo sad mi. Ne. Nažalost, to kod nas ne funkcionira tako. Koliko god meni to bilo nekad. Znači, dobro. Mi užasno puno deliberiramo i to je ono baš
jedan ono proces, tako će biti i u samom vijeću. Svaka, naravno, ako dođe do takvih pregovora, od svakoga će se očekivati da bude spreman na te pregovore. Kažem, mislim da zaista iz osobno nekog stajališta smatram da ništa ne treba forsirati, samo zato što je nešto taj nekakav fatalistički moment i diskurs. Jer opet ću ponoviti, to dugoročno nije dobro rješenje i jednostavno mi tu nismo da bi skakali za nekakvim mogućim trendovima, mi smo tu da radimo. A mislite da SDP skače za Možemo, da se hvataju za vas jer vide da vi dobro kotirate? Ja to ne znam, ja to ne mogu, to nije pitanje za nas. Ja kažem samo u tom nekakvom medijskom diskursu da mi jednostavno nemamo taj nagon za skakanjem za trendovima. Ja ću, možda imamo taj nekakav osjećaj da je Možemo od jučer, ali zaista niti je Možemo od jučer, niti je Srđe grad od jučer. To je već priča koja se sa, kako nas nazivaju, sa ulice od 2009. 2010. pa nadalje razvija i to je nešto što sam već rekla, taj nekakav organski kontinuirani rast i razvoj i transformacija koja ide od dolje prema gore, tako da jednostavno mi smo jedna malo starija garda koja zaista nema tu taj moment onoga ili ćemo... Grabljenja za vlašću. Upravo to i da jednostavno... Što imaju SDP i HDZ? Ja to ne govorim. Ja govorim iz naše osobne, iz našeg nekakvog kako ja pratim rast i razvoj samoga Srđe grad i Možemo i svi tih ljudi. Ti ljudi su već dugi niz godina prisutni i na aktivističkoj i na političkoj sceni. I to je ono što mi jesmo, jedan kontinuirani rast. Dobro, što se tiče lokalne razine, mislim da je u jednoj od mojih emisija Tatjana Šimac-Bonačić spomenula kako bi bilo super da SDP koalira sa Srđevcima, da ljevica ide skupa. Nakon toga je Igor Miošić rekao da vi izlazite samostalno na izbore Srđe grada, nema nikakvog SDP-a. Hoće li se to mijenjati ili dalje stojite pri istom stavu da ćete samostalno na izbore? Sad govorimo u konkretnom slučaju o lokalnim. Znači, stvari se kontinuirano mijenjaju. I to je ono što taj politički ekosistem se na neki način stalno mijenja. Mi sa samim SDP-om u gradskom vijeću imamo zajednički jezik i mislim da dobro se razumijemo i da dobro reagiramo jedni na druge i to je u principu neki prostor u kojem imate sličnog sugovornika. Mislim, nećemo sad, mislim, i vidi se prema glasanju da se i mimoilazimo, nekad potpuno drugačije glasamo, ali to je nešto znači imate iako oni nerijetko znaju reći za sebe da su oni konstruktivna oporba za razliku od drugih, pretpostavljam da aludiraju na Srđe grad koji je više... Mislim, ja ne mogu utjecati na to kako će nekoga drugoga stereotipizirati. To je opet što je Srđevci su jako kao destruktivni. To je, nažalost, taj moment u kojem HDZ diktira taj diskurs. Smeta li vam taj diskurs? Jako mi to smeta. Već ste najavili da ćemo razgovarati to u gradskom vijeću, o gradskom situaciji u gradskom vijeću. Meni to jako smeta jer je to u principu jedno etiketiranje koje je nama ostalo i koje se perpetuira kroz taj medijski prostor i to zapasavanje medijskog prostora i to zapasavanje prostora u gradskoj vijećnici kada se zapravo monopolizira ta komunikacija između gradonačelnika i predsjednika gradskog vijeća koja potpuno srozava nivo komunikacije u gradskom vijeću. Meni to izrazito osobno smeta jer zaista ne vidim tu neku destruktivnost koja nam se često predbacuje. Meni je žao da neki ljudi koriste, da padaju na te stereotipe, bilo da su naši sugrađani ili kolege, ili s druge strane koriste onda taj isti narativ koje im je HDZ u principu nametno. Mislite li da se gradonačelnik i predsjednik gradskog vijeća unaprijed dogovore da će se igrati ping-ponga? Ja ne znam. To ne mogu tvrditi. Ili to dođe suptilno tako na sjednici gradskog vijeća pa se uhvate vas? Mislim da je to nekakav njihov odnos koji oni međusobno imaju. Je li to unaprijed dogovoreno, je li to prirodno, ja ne znam. Ali svakako ono što smo nekako i naglašavamo stalno je da taj prostor gradske vijećnice ne može biti
takav prostor ono političkog obračuna na temelju nekakvih vrlo ružnih stereotipa. Ajmo se malo prebaciti na ovaj zakon o pomorskom dobru. Vi ga baš ono često propagirate kao štetan zakon i zakon loših namjera. Ono što me zanima, danas se baš povela i rasprava na sjednici gradskog vijeća po pitanju tog pomorskog dobra. I vidim da su HDZ-ovci opet izlazili za govornicu i čudili se kako Srđevci nisu ništa reagirali, nisu ušli u raspravu. Mislim da se spominjalo izbjegavanje plaćanja pomorskog dobra od strane pojedinih vaših članova na Lapadskoj obali. Zašto niste ustali i stali u obranu vaših članova? Znači ovako, ono što se danas dogodilo na sjednici gradskog vijeća, koja je bila izuzetno, još ću se sad malo uđe koristiti ovim šalabakterima, nadam se da vam ne smeta. Znači ono što se dogodilo prvenstveno tu je jedna rasprava koja se nije smjela dogoditi s obzirom da nije bila povezana sa točkom koja je bila na gradskom vijeću. Jednostavno, to je bilo jedno korištenje pozicije moći predsjednika gradskog vijeća da dopušta tu raspravu. To nije prvi put, to se dosta često događalo. I mi smo u tom nekakvom srozavanju komunikacije zapravo odbili sudjelovati. Odbili smo sudjelovati u takvom destruktivnom ponašanju koje se dogodilo, jer jednostavno niti je to bio dio točke koja je, o kojoj se raspravljavalo, niti, znači tamo su se iznijele teze koje jednostavno pravno nisu točne. Znači vi ne možete prozivati građanku sa takve vrste pozicije moći kojoj nije utvrđeno, znači da je učinila prekršaj. Znači ona je platila to korištenje pomorskog dobra? Ja to ne znam kako bi ja se trebala odgovoriti na to pitanje. Ja ne trebam, znači Srđevci nije stranka u postupku. Postoje institucije koje trebaju odraditi svoj posao, ali tu bi naglasila da trebaju odraditi svoj posao na svim slučajevima koji su se već u medijima iznosili i koji su danas bili recimo spomenuti kao taj obalni dio. Jer inače, ako se bude samo na to insistiralo, ja bi to nazvala zapravo jednim politički usmjerenim procesom koji za cilj u principu ima određenu vrstu zastrašivanja bilo kakve vrste aktivnih građana koji jesu. I mi u tu vrstu razmjene komunikacije nećemo ulaziti, jer je to doslovno bilo na neki način iskorištavanje te situacije, pozicije moći i točno otargetirano na taj način da vi za govornicom zapravo možete bilo što reći bez da vas se pravno progoni i samim time možete iznijeti krivo stanje koje jest trenutno. E, ali opet i vi ne znate je li plaćeno. Je li plaćeno to korištenje pomorskog dobra ili nije? Vi to isto tako ne znate. Jer jednostavno nije utvrđeno stanje. Jednostavno nije utvrđeno stanje. Onoga momenta, opet ću reći, kada se utvrdi stanje, o tome možemo razgovarati tada i u prostoru koji je prikladan za to. Na točki koja je prikladna za to. Jer oni tvrde da se slučajno to dogodilo članovima HDZ-a da biste vi prvi upirali prstom u njih i prozivali ih. Ali ne bi jednostavno na taj način prozivali potpuno nepovezano i potpuno sa nekakvim mjestom koji zapravo ta razina komunikacije nije bila. Mi smo s ovim odbijanjem zapravo ulaženja u tu raspravu zaštitili instituciju gradskog vijeća od zloupotrebe koja se dogodila zapravo u tom momentu. Neki bi mogli pomisliti da izbjegavate dati odgovor jer ste krivi, odnosno jer su krivi vaši članovi, nisu plaćali korištenje pomorskog dobra. Ali ja vam to ne mogu odgovoriti na to pitanje. Znači, ako razgovaramo danas o ovoj situaciji, situacija je onako kako sam opisala. Kad se utvrdi činjenično stanje, tad možemo odgovoriti na pitanja sva i tad ćemo dalje raspraviti što će se dogoditi. Ali nekoga optuživati a priori zaštićen govornicom je potpuno neprihvatljivo ponašanje. Jer se danas može dogoditi toj osobi koje se dogodilo, sutra se može dogoditi. I na što to zapravo liči? Na jednu vrstu grubog kršenja demokracije. Tko grubo krši demokraciju, po vama? U ovom slučaju, mislim, predsjednik gradskog vijeća koji je dopustio tu razinu i vijećnici koji su zapravo zaštićeni govornicom, izrekli ime i prezime te osobe i koji su zapravo
uopće unijeli tu temu i inzistirali dalje da se odgovori na pitanje o sankcioniranju i mislim ta vrsta ono diskusa sankcioniranje, kažnjavanje i tako dalje, to je bilo u tom momentu je predsjednik gradskog vijeća trebao zaustaviti tu raspravu jer ona ničim nije bila povezana sa točkom o kojoj se raspravilo i na neki način je imala huškački ton prema mom osobnom mišljenju. Dobro, idemo još malo predahnuti drugi reklamni blok pa se brzo vraćamo ovdje u studio. Dobrodošli natrag, poštovani gledatelji. Idemo posljednjih 10 minuta preletiti sve ono što me zanima. Puno je toga, pa što stignemo, stigli smo, što ne stignemo, bit će još emisija. Ono što me iznenadilo, danas suzdržani ste bili na rebalansu proračuna. Obično kažu srđevci protiv, vi ste danas bili suzdržani. Iz kojeg razloga ste bili suzdržani? Mi smo sviđa vam se ovaj rebalans? Ne. Ono je bilo isključivo iz jedne vrste pijeteta prema poginulom vatrogascu, gdje mi jednostavno smo procijenili u tom momentu da ne možemo odbiti na taj način samo zato da bi imali politički statement. To je vrlo nezgodna praksa i nije uopće ono niti poželjna. Tako da nismo, naravno, ne možemo glasati za proračun zbog svih razloga zbog kojih smo ih odbili. Međutim, ne možemo trenirati strogoću po takvim vrstima pitanjima jer je to zapravo vrlo, vrlo neukusno. I zbog toga ste bili suzdržani. Dakle. Ajmo se malo prebaciti. Gospođo Šajin Kovačević, vi ste ujedno županijska vijećnica. Kako komentirate rad župana, nerijetko možemo vidjeti da odbije vaše amandmane? Pa, u Županijskoj skupštini i naravno zajedno je župan, vrlo se malo, rekla bi, odlučuje na demokratski način. Odnosno, vrlo malo se sluša što se govori. Važnije je tko govori. Tako da apsolutno nije bitno, ne samo naši, nego od bilo kojih amandmana ili prijedloga koji dolazu iz opozicije, oni budu apsolutno odmah odbijeni. Tako je bilo i sada sa tri amandmana koji smo dali na proračun. A još možda bolji primjer je toga nekomunikacije i neprihvaćanja konstruktivne rasprave je prijedlog koji smo sada uputili za izmjene poslovnika vezane za aktualni sat. To je bilo na posljednjoj županijskoj skupštini? To je bilo na posljednjoj županijskoj skupštini. Mi smo zapravo, predsjednica županijske skupštine je u više navrata pozivala da ako nismo zadovoljni i sama je utvrdila da nije adekvatno uređen aktualni sat, da podnesemo pisani prijedlog, pa je na posljednoj skupštini pozvala odbor za poslovnik i statut da da prijedloge. Kako ih oni nisu dali, mi smo zaista podnijeli taj prijedlog, ali on je naravno odbijen, čak nije ušten ni na dnevni red za raspravu. Ono što me zanima, što je s ovom, vi ste je otkrili aferom vezano za projekt ceste Korčula-Račišće. Evo, bit će sad skoro godinu dana, malo manje, više, ne znam sad točno koji je bio datum, kad ste mi u emisiji ovdje gostovali vi i ravnatelj Županijske uprave za ceste, gospodin Ivo Kaštelan. Što je s time? Nekako je to medijski utihnulo, vi baš isto ne progovarate o tome. Kako je to medijski utihnulo fazi? Jer nemamo previše medijskog prostora. Evo, mi vam ga dajemo, recite. Zahvaljujem. Prošlo je malo više od godinu dana od gostovanja u emisiji mene ovdje i gospodina Kaštelana. Dogodilo se sve ono na što smo upozoravali. U međuvremenu je i sama Županijska skupština izmijenila sve dokumente za koje smo tvrdili da su falsificirani. Dakle, broj ugovora se izmaknuo iz tih dokumenata. Javna nabava za tu cestu je poništena. Prije više od godinu dana ja sam za govornicom u Županijskoj skupštini tvrdila da se javna nabava mora poništiti jer se došlo do saznanja radi kojih ta javna nabava ne bi bila ni pokrenuta da se znala. A javna nabava je baš iz toga, to je konstrukcija iz zakona i baš na temelju toga članka javna nabava je poništena. Oni naravno i dalje tvrde da će ta cesta ići i da to ide. Prije više od godinu dana gospodin Kaštelan je ovdje tvrdio da će novci doći sutra, ubrzo, preko sutra. Da, sjećam se toga. Mi smo tvrdili da je to nemoguće, da novaca nema, sredstva nisu došla. Mi dalje ne želimo takav projekt, mi inzistiramo na njegovoj promjeni, mi inzistiramo za obilaznici, za to naselje Korčula-Račišće.
što će se tu dogoditi, ne znam, ali mi smo spremni, pratimo i nećemo odustati. A hoće li oni uzeti u obzir vaša inzistiranja? Pa nešto uvažiti od toga? Da li će uzeti u obzir? Da. Ne, ali do sada nisu uzimali u obzir, ali ipak smo postigli određene uspjehe. Ta cesta je trebala biti sagrađena, nije. Nije, zato što nemaju financijskih sredstava. Jer su ih raskinuli radi svih postupaka koje smo mi pokrenuli. Znači sve je praktički isto i naravno osim što status quo je trenutno. Gospodin Kaštelan ponovno reizabran za ravnatelja županijske uprave za ceste. Bilo... A vi ste tražili čak da se on povuče s te funkcije. Pa na kraju on reizabran. Ne da se nije povukao. A toliko a to se obzir uzimaju činjenice i komunikacija među oporbom i sa realnim stanjem što se događa. Činjenica je da je 2 godine su gurali tu cestu, da su unijeli falsificirane podatke u službene dokumente županije, dakle u materijale, i da za to apsolutno nitko nije odgovarao. A tko bi po vama trebao odgovarati? Kaštelan, župan ili obojica podjednako? Ili obojica. Uh-huh. Obojica. Obojica znači snosi odgovornost. A možda župan nije toliko bio upoznat? Pa, možda... Što mislite o toj mogućnosti? Mislim, tu se radi i o moralnoj odgovornosti u konačnici. Dakle, oni su vijećnicima u financijskom planu podastrli podatke koji ne postoju. Mislim da je jednostavno to neprihvatljivo. Ali već smo ustanovili da su građani izgubili povjerenje u demokraciju jer se demokratski apsolutno ništa ne odlučuje. Nažalost. Da. Idemo se prebaciti još malo na današnju sjednicu gradskog vijeća. Malo su danas sportski klubovi na 3 mjeseca ostali bez financijskih sredstava, konkretnije bez javnog novca, jer evo nije bila, svi su bili na kraju protiv, mislim svi, ali dobar dio. Na kraju se ponovno izglasalo, pa evo imamo sad ta financijska sredstva. Što je tu bilo? Pa nije to ništa što je nova vijest. Mislim da smo mi te rasprave vodili iz godine u godinu. Ponavljaju se praktički. Ponavljaju se i jednostavno je danas došlo do nekakve određene kulminacije gdje je zapravo jednostavno smo zaključili, mislim da je danas bio dobar taj šokovit moment za sve, jer jednostavno nakon tog cijelog procesa koji jesmo imali na gradskom vijeću, dogovorili smo se zapravo da je izuzetno potrebno u sljedećih mjesec dana imati tematsku sjednicu gradskog vijeća gdje ćemo mi vidjeti koji su svi problemi, razjasniti sve moguće potencijalne te probleme, naći nekakva druga rješenja, jer zaista ono što smo danas vidjeli je da mi smo morali ovom odlukom zaštititi one najmanje, one koje bi definitivno ili nestali ili značajno bi im se umanjio rad bez tog financiranja u sljedeća 3 mjeseca kad ta bi odluka došla na gradsko vijeće. Tako da jednostavno mislim da će se na toj sjednici puno toga razjasniti i mislim da je bitno da javnost onda sazna koji su to sve problemi i kako dalje postupati po tom pitanju. Vijećnik DDS-a Pero Vičan je danas sa zagovornicom izjavio kako je Dubrovački savez športova privatiziran. Dijelite li vi isto mišljenje s njim? Ja jednostavno ne mogu dijeliti nekako mišljenje prije nego što dobro prouči materijale prije nego što uopće shvatimo o čemu se tu točno radi. Ja ne bih koristila tako snažne riječi. Međutim, nažalost, to je nešto što prije ovakve situacije koja se dogodila je on naprosto morao to iskomunicirati sa HDZ-om da mi jednostavno ne dolazimo u ovakve situacije gdje rušimo cijeli sistem, gdje kažnjavamo apsolutno sve zbog eventualno potencijalno nekih koji nisu koji rade nekakve pogreške ili jednostavno eto su krivi za nešto. Blic, 2 pitanja za kraj. Po vama najveći problem u gradu Dubrovniku, a za vas najveći problem u našoj županiji? Kratko. Po meni sad trenutno je ta vrsta, da sad ne idemo u neke konkretne teme, je ta vrsta štancanja tih projekata bez da se oni dobro promisle. Sada imamo tu bez da se dobro promisle, da se dobro pripreme. Jednostavno takav način potpunog ne sistemskog rada, nego jednostavno nabacivanje tih svih silnih projekata. Mislim da je to zapravo najveći problem. Županija, gorući problem. Mi smo problem u tomu više navrata. Gorući problem je definitivno, naravno, zdravstvo. To je i na vašoj televiziji se o tome neprestano priča. Mi na to u Županijskoj skupštini neprestano upozoravamo, bez obzira što je nužna reforma zdravstva. Stalno tvrdimo da županija može, da bi trebala i da može
utjecati na kvalitetu zdravstvene, pogotovo primarne zdravstvene zaštite u županiji. Međutim, kao što smo konstatirali, nas niko ne sluša, naše amandmane niko ne prihvaća, ali to je definitivna tema koju bi se svi županijski vijećnici trebali itekako pozabaviti. U redu, hvala vam puno, stigli smo do kraja. Hvala puno što ste bili moje gošće. Hvala vam što ste nas zvali. Cijenjeni gledatelji, hvala vam na pažnji. Mi se ponovno vidimo sljedeći utorak. Do tada, lijepi vam pozdrav.